Drago moje dijete, oduvijek sam te ljubio. Prije nego što sam te stvorio, poznavao sam te i izabrao za svoje ljubljeno dijete. U svakom trenutku tvojeg života, moja ljubav je bila tvoj štit i utočište. Kroz oluje i sunčane dane, moja nazočnost ti pruža utjehu i snagu. Mnogo puta si se možda osjećao sam, ali ja nikada nisam bio odsutan. U tišini, u tvojoj najdubljoj noći, ja sam s tobom bio. Moj duh te okružuje svojom blizinom, štiti te od zla koje ti prijeti i vodi te kroz teškoće. Ne boj se kada se suočavaš s izazovima, jer ja sam tvoj najveći branitelj. Moja ljubav prema tebi nije površna niti prolazna, ona je duboka, stalna i beskonačna. Ne mjeri se tvojim uspjesima niti tvojim padovima. Moja ljubav je bezuvjetna i nepromjenljiva, čak i u trenucima kad sumnjaš u sebe ili kad osjećaš da te svi drugi napuštaju. Želim da znaš koliko si vrijedan u mojim očima. Stvorio sam te s namjerom i svrhom. Svaki dan tvojeg života isplaniran je s ljubavlju i pažnjom. Moje misli prema tebi su misli mira, ne nesreće. Planiram ti budućnost punu nade. Pozivam te da mi vjeruješ. Dopusti mi da te vodim putem koji sam za tebe pripremio. Prepusti mi svoje brige, jer se brinem za tebe. U mom zagrljaju naći ćeš mir koji nadilazi svako ljudsko razumijevanje. Tvoj otac koji te beskrajno voli.